Od četvrtka do subote, 14. do 16. lipnja, održan je Kastav Film Festival. Festival se održava četvrtu godinu za redom, te svake godine privlači sve više ljudi. Ove godine prijavljeno preko 110 filmova u ukupnom trajanju od 24 sata, a autori dolaze iz čak 12 zemalja. Projekcije filmova održavaju se na tri lokacije, na Fortici, u Gradskoj loži i ispred Bačvarskog muzeja. Koga pitati nešto više o festivalu nego neke od organizatora? Pa ideja festivala se rodila prije nekoliko godina na jednom kolegiju u sklopu fakulteta, gdje je zapravo grupa studenata mojih kolega imala za zadatak osmisliti kulturni projekt. Na kraju se ispostavilo u biti da je taj projekt jako moguć, jako moguć za realizirati. Sreli smo i dvoje profesora s kulturologije koji su ponosni na svoje studente i imaju samo riječi pohvale. Nevjerojatno ugodna, smirena atmosfera. Imam osjećaj da je ovo više mjesto susreta ljudi koji su zainteresirani za film. Ideja je ludilo. Mislim, zamislite festival koji ne češlja filmove. Glavni dokument festivala je njegov manifest po kojem je Kastav Film Festival specifičan u svijetu. Sam festival je, što se mene tiče, zadobio nekakav svoj konačni oblik kada smo mi uspjeli verbalizirati i artikulirati sam koncept festivala, znači kroz naš manifest. Taj manifest je uglavnom donesen nakon dvije godine pomnog razmišljanja, nismo htjeli žuriti u tu cijelu priču, ali je to vrlo važan dokument. Od tada nas i autori i autorice koji šalju filmove shvaćaju za ozbiljno. Od tada imamo veći broj filmova i od tada sami sebe zapravo percipiramo kao neki festival koji ima ponad, ima priču. Nama nije primarni cilj osigurati veliku količinu ljudi koja će gledati ove filmove. Nama je cilj omogućiti autorima i autoricama da svoje kreativne procese u formatu filmova i glazbe od ove godine da prikažu ostalima. Radi se tu ne samo o reprodukciji filmova, nego o dokidanju norma nekakvih autoriteta. Kao medij borbe smo izabrali formu filmskog festivala. Možda to čak nije ni forma, možda to antiforma. Ja govorim kako govorim na zapadu. Znači, ljudi koji sada dolaze odgovaraju koncepciji festivala, odgovaraju toj nekoj manifestnoj prirodi festivala. I to je sad ta zamka. Ukoliko želimo da se za nas čuje, ukoliko želimo biti jači u tom smislu, privući više ljudi, pitanje je koliko će se moći održavati ovo što sada festival daje. Ali to je možda isto i nekakav test publike. Od ove godine je festival obogaćen glazbenim programom, a nastupili su... Prvi dan su bili Man Machine i Marinada, jučer je glazbeno društvo Spinčići nastupalo i Zdenko Franjić, odnosno Babilonci. Danas nastupaju Punčke, Sjekire, Lajfer. Vidimo se iduće godine na Kastvu.